Evo ga, dakle, prije početka naše priče koja se zove Pjevati u Zagrebu, ovdje će nam, eto, u spomen gospođe koju smo danas ispratili, Zore Bodrožić, članice zbora, Senka Ekić i Donat Orlić izvesti pjesmu koju ona najviše voli. Naša draga Zora je bila jedna od najdražnijih i najljepših lica koje sam voljela vidjeti u zboru. Danas smo joj na ispraćaju Donat ja jednu pjesmu otpjevali koja je ona najviše voljela se zove. Pa eto, ponovit ćemo malo njoj za dušu koja je sad ptica koja leti na Bosnu. Da sam ptica i da imam krila, ja bi cijelu Bosnu preletila, letila bih, nikad ne bi stala, dok se Bosne ne bih nagledala. Letila bih, nikad ne bi stala, dok se Bosne ne bih nagledala. Nad Bosnom se planine izbile, zelenilom svuje okitile. Cvjetaj Bosno u mirisu rudi, iz njeg i ja da napajam grudi. Cvjetaj Bosno u mirisu rudi, iz njeg i ja da napajam grudi. Uvijek si mi kao što si bila, sva zelena, vesela i mila. Tvoja pjesma nek ti uvijek prasi, zdravo Bosno, uvijek zdravo da si. Tvoja pjesma nek te uvijek krasi, zdravo Bosno, uvijek zdravo da si. Sad je već ozbiljno nastavio sam Đorbuki. Dakle, dobro vam večer, Raška Hajva. Ova Mubarek večer je ovdje da razvijemo i potaknemo znanje, spoznavanje, učenje i podsjećanje na one koji su nas u povijesti imali što naučiti i što su nam mogli povučiti i kazati. I kad smo već ovdje, u ovoj digitalnoj Jugoslaviji, a mnogi u njoj i zanoće, iako to nije posve džaba kao nekoć, najavljujemo i drugu večer Pjevati u Zagrebu. Večerašnji putnik namjerni iz onoga vremena, musafir naš, neka u nama probudi sjećanje na svoj život i djelo. Riječ je o Safetu Begu Baševiću. A sada će nam ansambl Bosana
izvesti pjesmu Nigde tako ko u Bosni nema i Šefika Mešić. Ima jedna zemlja napačena Bosna,
posvetu Safet Begu Bašagiću su bile i ove dvije pjesme, a sad će moja prijateljica Fatima Baloković ipak nešto bolje od mene izgovoriti. Izvolite. Dobro večer svima. Safet Beg Bašagić, poznat i pod pseudonimom Mirza Safet, ovako je pisao i govorio o godini 1903. Šta je domovina? Je li selo ili grad u kojem si se rodio? Je li država pod kojim se vladom nalaziš? Je li kopno Evropa, Azija i tako dalje? Nije ni jedno ni drugo, nego kolijevka jednog te istog naroda, s kojim dijeliš radost i žalost, s kojim pjevaš i jadikuješ u istom jeziku i po istoj krajini. To je kolijevka ograđena kostima tvojih otaca i djedova i okartana njihovom zajedničkom krvlju. Taj vješti vitez riječi Kaleman, rođen 6. maja 1870. godine u Nevesinju, bio je znanstvenik, pjesnik, pisac, historičar, prevodilac sa orijentalnih jezika, ali i političar. Osnovnu školu pohađao je u Mostaru i Konjicu. Od dječačkim godinama svog života sačuvao je Safet Beg uspomenu kroz stihovanu autobiografiju u kojoj je pjevao o pohađanju mekteba u Konjicu. Pamtim hođu u Konjicu. Kada sam u mekteb došao, prvi put u kundurama, udari mi 10 štapa. Ali je i on zapamtio mene, jer je loše prošao. Da me bolje poznavao, prošao bi se tog sevapa. Spremao se u Zagrebu 1894. privatno polagati maturu, ali mu je, zbog sudjelovanja u polaganju kamena temeljca domu Ante Starčevića u Zagrebu, vlada Kujena Hedervarija to zabranila, pa je maturirao sljedeće godine, po nekim izvorima u Sarajevu, a po drugima u Beču. Nakon toga studirao je orijentalne jezike i povijest na Bečkom sveučilištu i bio nekoliko godina profesor arapskog jezika na Sarajevskoj gimnaziji, ali su ga otpustili. Na prvim izborima za Sabor Bosne i Hercegovine izabran je za zastupnika Banja Luke i 2 puta bio potpredsjednik te predsjednik Sabora, radi čega i nije mogao prihvatiti kandidaturu za profesora na Zagrebačkom sveučilištu. Bašagić je u mladalačkim godinama dočekao dolazak Austro-Ugarske monarhije, koja je donijela, kako je on to nazivao, švapski stil življenja. Oštro se protivio prigovorima da muslimanska mladež ne treba pohađati švapske škole, stalno ukazujući na potrebu da se Bošnjaci školuju i u svjetovnim školama, a ne samo u islamskim vjerskim institucijama. Ali šta je Bošnjak? To će vam Fatima također izgovoriti nekoliko stihova iz 1894. Šta je Bošnjak? Šta je Bošnjak? Jedna mala grana velikoga stabla Slavijana, koga ime u pročelju piše, povjesnicu junačkih mejdana. Šta je Bošnjak? Jedno ime slavno koje svijet poznaje odavno, koje Beč i Budim potresaše, i Carigrad i Kosovo ravno. Šta je Bošnjak? To pleme viteško koga vila prostiraše krila, s Durmitorom do Karpatskih gora, s Balkana do Sinjega mora. Šta je Bošnjak? Jedan narod mali koji među 2 svijeta stajaše, koji sile evropski je silah i križarske vojne razbijaše. Šta je Bošnjak? Kumče Davorova, čedo slavne, al krvave sreće. 10 puta, ne jednom, umrijeće, ali bošnjaštva odreći se neće. Ali 3 godine prije toga, 1891. Safet Beg, dakle pod pseudonimom Mirza Safet, u listu Bošnjak objavljuje, dakle u prvom tom broju, objavljuje svoju pjesmu Bošnjaka, to će nam je kazati Enis Kišević. Primi pozdrav, premili spomene od voštaka sa studene stijene, gdje nos oko
sokoliće leže, gdje zemlja krvnu braću steže, gdje se bolji očekuju dani, gdje se štuju svoji velikani. Ti poveće nebu podoblake da ugasiš žarkom suncu trake i sneseš ih u gnijezdo milo. Ha! Bošnjače, sretno tebi bilo, miloj Bosni stani na Međniku, miloj Bosni na Ponosi diku. Moj Bošnjače oko Sokolovo, dosta slatki, spava smo snova, dosta ljuti, prebolje smo rana kroz nekoliko godinica dana. Već je hora koja doći mora, da poletiš kao soko sivi, da povikneš još te Bošnjak živi, još te živi, mrijet mu se neće, dok se zemlja oko sunca kreće. Naš Bošnjače nije davno bilo, segmi svijeta, nema 15 ljeta, kad u našoj Bosni ponositoj junačkoj zemlji Hercegovoj, od Trebinja do Brodskije vrata nije bilo Srba ni Hrvata, a danas se kroz svoje hire oba stranca ko u svome šire. I još nešto, čemu oko vješto hrabri ponosi srce junačko, nadasve se začuditi mora, oba su nas gosta saletila da nam otmu najsvetije blago, naše ime ponosno i drago. Eto, ove šećer razgovore, kucnuo je časak odlučnosti da kliknemo i mi u radosti. Zdravo sine, mile domovine, naš junače, ponosni Bošnjače, pozdravljam te sa krša viteže, živi na hiljade ljeta, miloj majci na radost i diku, boreći se za otajstva sveta. Safet Beg Bašagić jedna je od najmarkantnijih ličnosti moderne bosanske i bošnjačke književnosti, te začetnik bošnjačkog nacionalnog preporoda početkom 20. stoljeća. Osim pjesništvom i prevođenjem orijentalnih i evropskih klasika na bosanski jezik, Bašagić se bavio historijom i politikom, te osnivao nacionalna društva i časopise i tako se svrstao među najznačajnije Bošnjake prve polovine 20. stoljeća. Za vrijeme dok je studirao u Beču 1896. godine, u Zagrebu mu je štampana prva zbirka pjesama Trofanda iz Hercegovačke Dubrave. Boraveći u Beču, prikupljao je građu za historiju Bosne, te je 1900. godine publicirao kratku uputu u prošlost Bosne od 1463. do 1850. Te 1900. godine postao je tek jedan od samo 9 Bošnjaka s fakultetskom diplomom, a 10 godina kasnije stječe doktorat u Beču s tezom o bošnjačkim piscima na orijentalnim jezicima. Bašagić zastupa tezu o djelimičnoj državnoj samostalnosti Bosne u doba osmanske vladavine. Kad se tu gradivo malo po malo obradi i točno ispitaju sva istočna i zapadna vrela, a to će više radinih sila stajati dosta truda i vremena, istom onda će poći za rukom jednom povjesničaru od zanata da sastavi potpunu povijest Bosne i ponosne i junačke Hercegovine, koje su kao države u državi sve do Omer Pašinih vremena 1850. sačuvale svoju narodnu i povjesničku individualnost u formi aristokratske zadruge prkoseću istoku i zapadu, zapisao je Bašagić u predgovoru. Safet Beg Bašagić na Bajram govori Enes Kišanić. Velik si Bože, tvoja veličina je neizmjerna. Pram njoj je ništa, sve si on i svijet.
živa stvorenja pram vječnosti tvojoj, truhla snijet. Moćan si, Bože, moć ti je bezgranična, sve pred njom pada u slabi prah. Strašan si, Bože, sve živo pred tobom strepi i strepni svoju zove Božji strah. Divan si, Bože, tvoja divota je zagonetna. U spoj slavuja i bistra vela šum, najveći čovjek diveć ti se reče, divotu tvoju, moj nepojmi Blag si, Bože, tvoja blagost je veličajna. Sva dobra ljudska njezin su plod. Suzdanjem u nju i mi se jatimo, evo, da mladim silama radimo za rod. Sve silni, Bože, tisuć duša, jednim te glasom molim. Nazadku strašan, napretku budi blag. Da naša majka u sjaju prosvjete sine, da svakoj hrđi zatrese trag. Uslišaj, Bože, uslišaj skromnu želju srdaca mladih. Kud narodne misli sebi grade tok. Čista su srca naša, ko čisto planinsko vrelo. Za više kulturne težnje iz njih cijedi sok. Sad ću ja ovako bočno govoriti, odnosno reći ovu rečenicu. Ili se Zeman spotače o bosanski ljuti kamen, ili sami posrnu smo napuštajući sveti znamen, tako je govorio Safet Bašagić. A iz njegovog saborskog života imamo jednu anegdotu koja kaže ovako, kad je on gospodski obučen došao u Sabor u Banja Luci, na Sabor, i sa fesom na glavi, malo je kasnije, kad je Petar Kočić doviknuo Turci u Aziju, on se okrenuo i rekao, a međeni ušum. Ipak imate nešto što nije prolazno, što ne može ni puki slučaj, ni najljučiji neprijatelj uništiti, a to su umotvorine, koje mi zovemo literaturom. U tom carstvu ni sila, ni slučaj, dapače ni zub vremena ne može pomračiti umne stečevine naroda koje je privrijedio kad je pobjedio barbarstvo i neznanje. Taj trijumf ostaje na vijeke, jer je on amanet budućim naraštajima i vremenima. Tako govori i piše Safet Beg.
Mevlud je hvalospjev u čast rođenja Muhameda alejhiselama, a Mevlud je pisao i Safet Bek Haševića, malo će trener Kabril izgovoriti dobro nam došao najveći sinoć. Dobro nam došao najveći sine arapskog roda i domovine. Dobro nam došao stari plemiću Hašimoviću, Kurejševiću, koji će slabe dići na noge i spasit ropstva narode mnoge. Dobro nam došao prosvetitelju, zagovorniče i spasitelju. Tebi za ljubav ljudi se druže, da čovječanstvu zajedno služe. Sve tebe voli prirode diko, staro i mlado, malo veliko. Suri Israfil kada zapuše, utese naše uzdaće duše. Ti nesretniku blažit ćeš muke, ti griješniku pružat ćeš ruke. Knjiga je života uzvišeno štivo. Ko se našao da je kako treba slati? A tko će to bolje skazati nego naš Enes Kišević? Knjiga je života uzvišeno štivo. Ko se našao da je kako treba shvati? I ja sam je dugo proučavao živo, na koncu konca bila mi je latina. Nije zate, reče, ta teška lektira, traži djela što i samrtnici tvore. U njima ćeš naći svoje duši mira. Knjiga je života kao burno more. Dok ne shvatiš iz nje jedan redak samo, ko u slatkom sanku minuće ti žiće. Ah, teško zaploviti tamo, a još teže kako učinit otkriću. Uzmi Mirza ružu, pa u njoj si traži svoje mašti boja, svojoj pjesmi hrane. Rumenilo njeno nek ti dušu blaži, da se knjige žića ti zauvijek maneš. Teška bolest odvojila ga je od nauke i književnosti. Posljednjih 15 godina života proveo je prikovan za bolesnički krevet. Umro je 9. aprila 1934. godine u Sarajevu. U listu Novi Behar zabilježeno je da Sarajevo nije vidjelo veličanstvenije dženaze od one Safvet Begu. U povorci koja je krenula iz Hrgića ulice bilo je više od 5000 ljudi. Ukopan je u haremu Begove džamije. Enes Kišević Epilog. Ne naklapaj, stani. Kad ne pojmiš što se zbori, raspravljamo na tenhani, gdje vječno svjetlo gori. Ono će nam da rastjera po moždanim gustu tminu, pokazat nam trag od smjera, kud se ide na pučinu. Na svijetu ljubav ništa niti traži, niti želi. Čemu iza čistilišta da se nada i veseli?
Ljubav iznad oba svijeta uzdiže još nešto više. Bog je njojzi prava meta, Mirza Sadik tako piše. Zaljubljeni izvan smjera propisano nešto želi, Bog je njemu prava vjera, Mevla Dželal tako veli. Što od toga čovjek ima pejgambera kada čuje gdje božanskim načelima večnu ljubav rasvjetljuje? Nema iskre bogodane da Bilalov glas razumi, što u osjet zore rane kod nebeska pjesma šumi. Tako pjesnik Nadžim nije, a ja tvrdim sasvim treći. Ko ne shvaća poezije, ni ljubavi shvatit neće. Bez tog dvoga višnje biće o kom se svemir kreće i što svemu daje žiće, nikda pravo shvatit neće. Krčmarice iz Rčula, ja to shvaćam od vajka da daje da pijem sad tvoj đura nekušana dosad slada. Kogod želi s izvor vrela poeziju da uživa, taj nek traži ispod vela moje pjesme što se skriva. Ko sve skupa ne razumi, nego mu se čudno čini, Amor s bakhom nek mu glumi, mene tekel na pjesmu. I kao što ste čuli, i njegove pojedine pjesme Mirzine, po tim pseudonimima je pisali te ljubavne, lirične i tako dalje, poput one recimo Janje moje, koju nismo čuli večeras, ali on je na svoj način preobražavao stihove Hafizove, odnosno pjesme Krčmarice, što se vidi kada on spominje u svojim pjesmama Hafiza, Širaza, Perziju, evo nekoliko stihova. Kaže ovako, pjeva Azra, već pucaju grudi, stari sevdah u Mirzi se budi. Pjevaj ono što Hafiza diže, da stihove u gazele niže. I pjesma, očito u romantičarskom stilu, završava ovako. Na krilašca pjesme lahke, sjedi dušo moje duše, da te nosim u Perziju, gdje mirisni zefir puše. Evo ga, zefir. Mogu ja reći samo dva stiha od Hafiza. I sva svjetlost uma, pa i mudrost sama, bez svjetlosti ljubavi nisu nego tama. Divna je ljepota pjesme, ruže, vina, no kad nema žene, sve je to praznina. Dok je tvoga đula, ne gledam rubina, dok je tvoga vrata, ne gledam jasmina. Tvoje grudi, moja pjesma ne čita, tvoje lice, moja knjiga ne tiska. Moji su almasi, mali prsti tvoji, to je moje, niko ne smije da svoji. Tvoja meržan usta više slasti daju, nego kevser vrelo u božanskom raju. Miris, to ni Ander, ni Mošus, ni Ruža, ni Madu, meni tvoja kosa pruža. Gazeline oči, svaku cijenu gubam očima tvojim, kad pospam od ljubavi. I ja sam se lejlo vas u miru gubim, što sam stvorio, da te bar kad poljubim.
Baševićev odgovor, kratak odgovor, kako Mirza pjeva. Dakle, pjesma se zove Kratak odgovor. Čudno ti se čini, jeli, kada crni Mirza pjeva i u dušu djevojačku svoje pjesme ulije. Ako mu je crna koža, duša mu je sjajna, čista. Čišća nego drobni biser, pa se na tom grlu lista. Čudno ti se čini, jeli, što priroda vječna neće da u bijelo ilovači mirisavo cvate cvijeće. A meni je opet čudno, ko ne znade što ne šuti, da sve nije pravo zlato, što se sjaji, što se žuti. Sad će nam Nađa Dervić otpjevati jednu manje poznatu Kamburala momčinu Stambula. Baševića, a to su Prolog i još
skromno odgovor. Enes Kišević. Mnogi će se začuditi kad pročita pjesme ove, kako može zabluditi zdravi razum u te snove. Ali nek malo dublje traži pa će lahko uzrok naći, koga sve na svijetu draži s pravog puta mora zaći. Šta su opće svi sistemi što moderni pisci uče? Tamne boje, glas i vijeno, što nas mame pa nas muče. Mi vidimo sve te boje, mi čujemo sve te glase, ko produkte mašte svoje, ali pojmiti ih ne da se. Pod pritiskom čudnovatim, hoću, neću, dijete glumim, boje gledam, glase pratim, ali jedno ne razumim. Šta se u tom tajno krije? Ja ne znadem pravo reći, je li opsjena poezije ili je staza vječnoj sreći? Skroman poziv, sa mirisnog stabla već se pehar drume, vrijeme je pića, nek se čaše pune. Hodi Lejlo, hodi, već se bršljan svija ko vitka stabla, bedni šeftelija. Hodi Lejlo, hodi, već i slavu poje, da se veselimo s njime i nas dvoje, da mezetim s tvojim poljubcima piće, da zasladim tvojim razgovorom žiće, da razgonim brige gledajući ute, da životu svome tražim nove pute. Po starome putu ne da mi se ići, makar da ću njime do Edena stići. Oh
nastavke. Prva je bila posvećena Kemalu Vujčiću, nedavno je preminuo, odlično, veselio je. Sada Sabitu Begu Baševiću, očekujte i dalje večeri pjevati u Zagrebu. Hvala vam puno.